Kada se na kripto tržištu dogodi situacija kao zadnjih par dana da cijene padaju, da sve ide prema dolje, onda je jedno od glavnih pitanja koje se postavlja naravno što ste kupovali, što ste dokupili, jer ovakve prilike se ne pružaju baš često i zato evo u ovom kratkom videu ću vam reći koji sam ja tog šest kriptovaluta kupio ovih dana, čega sam kupio najviše, zašto sam čega kupio i tako dalje. Bacamo se odmah na temu. Prvi, broj jedan, čak 40%. 40% svih mojih kupovina koje su se dogodile u posljednja 24 sata bio je, pretpostavljate, Cardano. Ako pratite Cardano, sve vam je jasno koliki projekt, kakav projekt, što rade, gdje idu. Stvarno velike, velike nade stavljam na Cardano. Kad pogledamo Cardano u mjesec dana posljednjih, evo možda najbolja prilika za ulazak. Kad ga pogledamo u tri mjeseca, sve vam je jasno. Kad ga pogledamo ove godine, sve vam je jasno Cardano na 0,26 jednostavno morao sam ovu priliku iskoristiti 40% svih mojih ulaganja išlo u Cardano kad ga pogledamo od početka do danas sve vam je jasno ovdje on je takav zalet imao 2000 2021. godine u par mjeseci sa iste ove današnje pozicije, pazite ova pozicija gdje se mi sada nalazimo gore skoro, skoro na x10, malo manje x7, x8 u skoro 4-5 mjeseci, tako da samo neka on to ponovi i u idućoj godini, a 30% mojih ulaganja, znači drugi, e, Drugi po snazi moji ulazi ovih dana išli su u Fantom, Andreas Kronje se vratio, Phantom je i dalje vrhunski projekt po mom osobnom mišljenju i ova sadašnja cijena Strašan popust, strašan popust, pogledajte kada ga gledamo u tri mjeseca kako izgleda, međutim kada ga pogledamo od početka, dva puta je gore išao na 3 dolara, sada tu na 20 centi, jednostavno nisam htio propustiti ovu priliku, ko zna kada ću opet imati, tako da sam rekao idemo mi u Fantom. Tu smo ispucali 70% ulaganja, treći po redu koji sam ulagao ovih dana bio je naravno projekt Audius. A ako pratite projekta Audio, sve vam je jasno, isto po nekoj mojoj procjeni, dobra prilika sniženje projekt koji bi možda mogao dosta toga ispričati u idućoj godini. Četvrti po redu, tu sam stavio 10% ovih dana, toga imam, njega imam dosta od prije, ne znam da li vam je poznat ovaj projekt, ovaj Bitcoin, takozvani Bitcoin je kralj, naravno jedna super prilika, A ako pratite ovaj kanal, onda znate da uvijek kažem, da ga čekam i da padne na 10.000 ako treba kupovat ću ga, kupovat ću ga i na 25 i na 30 i na 40 tisuća, konstantno to je moje osobno mišljenje, moj neki osobni stav. Vi morate za sebe naći neko vaše vlastito mišljenje. Međutim ja Bitcoin kupujem kad mo god mogu i koliko god mogu. Ovih dana sam procijenio 10% od svih ulaganja u Bitcoin, a 5% svih svojih ulaganja sam stavio i u Polygon Matic. Također dobra cijena po mojoj procjeni 0,80 centi, znate sami gdje je bio, tako da neka stabilnost možda svih ovih mjeseci a, puno toga se događa na kripto tržištu, evo već nekoliko mjeseci poligon izgleda stabilno, velike svjetske kompanije, a, veliki jednostavno ljudi ulaze unutra, veliki odabiru poligon za svoje partnere i rekao sam ajde idemo još malo i poligon i sada jedan iz onih naravno mojih 10% rizika rizičnih, to je znači Meta Hero. ako pratite Meta Hero, onda znate što rade, godina koja je ispred, najavili su puno toga, vidjet ćemo što će biti od njega, koliko može ići, da li se može vratiti, ja sam eto 5% od svih svojih uloga posljednja dva dana stavio i u Hero, ne znam u što ćete vi uložiti, ali eto mogu vas pozvati od srca da date jedan like ovom videu, da zapratite kanal i da odaberete sljedeći video koji ćete pogledati tu na kanalu, a mi se vidimo uskoro već u idućem.